Zagrebačkom korpusu uskraćeno prvenstvo pobjedničkog ulaska u Zagreb i prepušteno srpskim postrojbama pod vodstvom Koče Popovića. Osjećali smo se izigranima i prevarenima, zapisao je u svojim sjećanjima komesar korpusa Ivan Šivol. Namjerno zakašnjeni mimohod boraca 10. korpusa zagrebačkim ulicama bio je i kraj njegova ratnog puta. O težini ratnih sukoba u okolici Zagreba i snazi tamošnjih hrvatskih partizanskih postrojbi najbolje govori podatak da je 10. korpus dao čak 28 generala i admirala posljeratnoj armiji. Mnogi od njih, kao na primjer Ivan Šibl, Janko Bobetko, Franjo Tuđman, Šime Balen, Vlado Mutak, Srećko Manola, Večeslav Holjevac i drugi, bili su aktivni protagonisti Hrvatskog proljeća 71.